Poštovanje svima. Evo za ovaj video ćemo nešto reći o zdravlju. Na osnovi je tema toksini u tijelu i jednodnevno čišćenje organizma. I važna napomena prije nego što nastavimo. Ovaj video je isključivo informativnog karaktera. Za bilo kakav savjet, dijagnozu ili liječenje obavezno se obratite svome liječniku. Toksini u tijelu su često razlog da se ima problema s probavom, razinom šećera u krvi, nakupljanjem masnoće, promjenom raspoloženja i pretilošću. Osjećate li se letargično, umorno i naduto, možda je vrijeme da svome tijelu pomognete da se očisti i ponovno dođe u dobru formu. Toksini u tijelu dijeta. Ova jednostavna detoksikacijska dijeta koncentrira se na hranu i tehnike koje pomažu prirodnom čišćenju tijela od toksina. To uključuje pijenje dosta vode s limunovim sokom, redovite obroke voća i povrća, mahunarki, orašastih plodova i sjemenki. Osnova ove dijete je svježe iscijeđena limunada, dovoljno tekućine i redoviti obroci koji su svježi što je moguće bogatiji hranjivim sastojcima. Na ovaj način ne samo da ćete svom tijelu osigurati sve potrebne sastojke za normalno funkcioniranje i izbacivanje toksina, već ćete osvježiti probavni sustav bez osjećaja gladi te izgubiti minimalno 1 kg. Toliko ovaj za kratki video. Znači u opisu videa vam je link pa možete više pročitati recept za limonadu, program detoksikacije i tako dalje. I opet važna napomena, znači video je samo isključivo informativnog karaktera. Za bilo kakav savjet, dijagnozu u liječenju, obrate se svome liječniku. Hvala na gledanju, slušanju videa. Pozdrav!